filmom Jednog dana jedni skalini otvoreno je još jedno izdanje festivala Tišina molim, koji će se održati od 4. do 10. ožujka, te će kao i svake godine Dubrovčanima pružiti bogat i raznovrstan program. Otvaramo film iz 1985. godine, Jednog dana jedni skalini, koji govori o mladeži koja se kupljala, sjedala, družila na skalinima Svetoga Vlaha i kako su to jedni i kako drugi građani komentirali. Jedni su naravno voljeli, drugi su htjeli da se maknu. Tako da vidimo da isti problemi su bili tada i danas, pa pokušavamo to na zanimljiv način prikazati ljudima i kroz ovu inscenaciju sa ekipom iza koja se sjedi u odjeći 70. godina. Pa evo, izdvojio bi osim te kino kavane koju svake godine radimo, gdje u ležernoj atmosferi prikazujemo filmove iz različitih godina prošlog stoljeća. Znači, u ležernoj atmosferi, uz piće i hranu, komentiranje. Kino kavana traje 3 dana u Lazaretima. Izdvojio bi Dan žena, gdje imamo jedan panel sa filmskim radnicama iz Dubrovnika koje se bave filmom, pa da čujemo njihovu stranu kako je to biti filmski radnik. Osim za razvoj turizma, evo zašto je za Dubrovnik važno da bude kulisa za strane produkcije koje nas u zadnje vrijeme rado obilaze. Pa bitno je, naravno znamo za turizam jako bitno jer dobivamo turiste koji dolaze radi filmskih snimanja, ali ono što je bitno kad jedan film dođe sa svom produkcijom ovdje je to kako prenosi znanje tih ljudi, vrhunskih profesionalaca, na nas domaće koji onda dalje pokušavamo prenijeti to znanje djeci. Jel, to je ono što je bitno, čemu se malo govori. To je stvarno kad Zvjezdani ratovi dođu u naš grad, to su vrhunski filmski profesionalci koji dolaze s njima i mi imamo mogućnost njih gledati kako rade. Što svemu kaže veselo društvo koje se u Bubi provozalo do crkve Svetog Vlaha. Evo, mi smo tu došli predstaviti ljude iz 70-ih koji će se prikazivati na večerašnjem filmu za otvaranje festivala Tišina molim, koji su tad onako sjedali ispred skalina i sporni su element cijelog filma, dakle, je li to okej, nije li to okej, je li ti ljudi smetaju, je li ne smetaju, tako, kako i prije, tako i danas. Je li vama to okej, je li u redu da se sjedi tu? Da ljudi sjede na skalinima, sasvim u redu. Ne filmski dio festivala ove godine je bogatije nego ikad. Tišina molim učinit će i Đirdo Cavtata. Tako je, dakle, sutrašnji dan počinjemo sa prvim ostatkom programa. Sutra imamo utrku dječju filmsku, gdje će djeca po raznim lokacijama gdje se snimalo po gradu pronalaziti ih i na kraju tko prvi pronađe sve lokacije koje treba je pobjednik. Također, zatim imamo utorak otvaranje izložbe Gdje si bio kad se snimalo, gdje ćemo prikazivati razne fotografije, odnosno screenshotove statista iz raznih filmova i serija snimanih u gradu. I izložba je interaktivna, znači svatko ko dođe na izložbu moći će osobu koju prepozna zaokružiti crvenim markerom te napisati njihovo ime i prezime. Naravno, ponovno imamo filmski kviz koji većinu veseli. Imamo i Dan žena koji na poseban način ćemo popratiti sa nekim ženama, djelatnicama filmskim koje će nam nešto reći o svom poslu i slično. I naravno imamo Ludo more u Cavtatu koje će isto većini biti zabavno. Svi koji znaju Ludo more znaju kakve zabave rade, tako da i to će biti posebno. I za kraj, i naravno, koncert Kuzma Šaka Zulu. Mislim da se većina tome veseli. I za kraj, ako se još uvijek mislite, evo zašto bi trebali posjetiti ovaj festival. Svi volimo filmove, svi volimo i gledati opštom lijepoj atmosferi, pa sve je besplatno, zašto ne?